Dubrovačka zimska bajka, unatoč svim krampusima koji je pokušavaju negirati, se nastavlja. Tako je danas najavio gradonačelnik sa suradnicima, predstavljajući zimski festival koji će prema programskoj knjižici trajati do 11. veljače. Svi događaju u gradu i gružu, besplatan prijevoz autobusima Libertasa, sva rasvjeta, ukrasi, montaže i održavanje golemih ukrasa i dnevno i do 10 različitih događanja, izjavio je gradonačelnik, grad će stajati oko 5 milijuna kuna. Pritom nitko ništa ne gubi, pa ni Libertas da pače. Libertas će zaraditi. Znači, Libertas kao prvo nema novih linija. Znači, Libertas, evo tu je gospodin Deranja, mi za neki pola sata ili sat vremena imamo sastanak sa općinama. Znači, Libertas gradu Dubrovniku ispostavlja račun po modelu broj pređenih kilometara puta cijena. Cijena je unaprijed određena kilometra. Svi autobusi jednako voze, samo što mi su prazni, sada su puni. Libertas će dobiti, možda izgubiti nešto malo od ljudi koji bi inače platili kartu, a nemaju pokaz. I sva naša djeca imaju pokaz, umirovljenici imaju pokaz, oni to se na njih ništa ne odnosi, oni to inako ne bi plaćali. I radno aktivno stanovništvo koje nema pokaz, ja mislim da će broj pokaza koji će se kupiti nakon ove akcije biti znatno veći nego što Libertas može izgubiti. Ništa od zimskog festivala nije izmišljanje tople vode, jer sve su to probrali iz iskustava brojnih europskih gradova koje stoljećima svoje zime pretvaraju u bajke, ali Stradun nikad nije bio prazan osim u zadnjih 10 godina. Rasvjeta koja je dio božićnog ugođaja tek je 20% onoga što nas čeka do godine. Stradun je bio dijelom popločan, ali najvećim dijelom do 1903. godine ili do 1900, ne znam kad je točno prokopan, ali početkom 20. stoljeća prokopan kanal, on je bila prometnica zemljana koju su prolazili magarci, konji, u kojem je bila tržnica, gdje ovdje su bili banci, gdje su bile kućice, gdje se prodavalo i živjelo. 4000 ljudi ovoga grada do 6000 ljudi nisu imali ništa drugo nego Stradun. Nikada nije u svojoj povijesti bio prazan, a pogotovo nikada nije bio prazan za vrijeme Dubrovačke republike i grada Dubrovnika. Nakon što je u javnost izišlo konzervatorsko negodovanje oko kućica, gradonačelnik je ustvrdio da su im sve na vrijeme predstavili do posljednje pojedinosti i konzervatorskom odjelu i Ministarstvu kulture, te delegacijama UNESCO i IKOMOS-a, koji se kaže nisu bunili. Tu delegaciji sa nama kad su tu bili, sve im je jasno rečeno, uključujući i usmenu suglasnost gospođe Žane Bače, nakon što je pročelnica konzervatorskog odjela izdala svoje mišljenje. Ja sam kontaktirao nadležne institucije u Republici Hrvatskoj i imamo njihovu suglasnost da to ničim ne ugrožava bilo po čemu baštimo. Nadležne institucije Ministarstva kulture. Znači, to je samo jedno mišljenje i kao takvo je, će i ostati. Da, ali samo mišljenje i ništa više. Znači, ono nas ničim ne obavezuje, nikakvim zakonskim odredbama se ne obavezuje da mi moramo po tome postupiti. Stradun je, tvrdi Vlahušić, konačno postao vidljiv za razliku od zadnjih 10 godina. Tko dovede zimi ljude u grad, napravio je golemi posao, zaključuje. Dječji festival Orlandino bitan je dio zimskog festivala, dodaje Vlahušić, baš kao i veliki zlatni medvjed koji je postao centralna figura i svojevrsno zaštitno lice Straduna, pa će zato, najavljuje se, on prijeći u manje dimenzije i na stotine komada i postati dubrovački zimski suvenir. Postoji naravno i druga strana zimske bajke, ona koja se nije na vrijeme dobro promislila. Pa osim Straduna, svjetla nema u pokrajnjim ulicama, a stanovnici i vlasnici butiga ne mogu se riješiti smrada mokraća koja isparava sa zidova. Građani su pokušali na konferenciji za novinare pitati svog gradonačelnika neke stvari, no nisu uspjeli. Ok, hvala lijepa. Ne možete. Ne. Ne možete. Konferencija je završena. Ja nikako ne mogu biti u ulozi da ovo prihvatim, jer Stradun je previše važan i previše vrijedan. Međutim, ako je naš gradonačelnik u najboljoj namjeri ovo postavio da napravi neku živost u gradu, a time i o tome obavijestio Zavod za zaštitu, našu službu, ja mu davam svaku podršku, jer oni su trebali intervenirati prije, a ovo je njihov sustav rada, zapovijedati, ali bez pokrića. Znate što, autoritet zaštitarske službe u Dubrovniku je na nuli iz razloga što se autoritet gradi na znanju, na suradnji i na dogovoru. A očito s njima toga nema, jer ja imam
veliko iskustvo sa Zavodom za zaštitu spomenika, odnosno konzervatorskom službom. I zato ja, gradonačelnik u ovom slučaju, dajem punu podršku, a nisam za kućicu. Oni su se trebali dogovoriti, onda naći se pa razgovara. Ako je gradonačelnik, on nije napravio u lošoj namjeri, napravio u gradu veselje, ljudi dolaze, to mu je sve plus. To što on ne osjeća Stradun kao mi koji smo u struci, ja mu to ne zamjeram, ali oni su s njime trebali tražiti sastanak, s njime se dogovoriti i onda nešto poduzeti. Međutim, na ovaj način, da mu sad zabranjuju kad je sve napravio, to nije u redu. Ne mogu drugačije, evo recite vi meni kako ću ja očiniti, staviti po jednu komunalnu redara u svakom sporedu. Je to moguće? Jeste vi zamislili ovo ukrašavanje tako da u pokrajnje ulice budu pišaonice? Pa naravno da ne, pa zato oni govore da ćemo staviti kemijske veće. Pa ništa niste učinili, kad ćete ga staviti? Živjeli mi. To je nevjerovatno. To je nasilje, evo, čisto nasilje. Ja sam, evo, imala priliku razgovarati sa gradonačelnikom da mu pitam ove iste stvari. A on govori da ne možemo mi ljudima zabraniti da dolaze i ljeti, da bi nešto ovako. Mislim, oni sad govore o kemijskim WC-ima i da će ih staviti opet u ovu pokrajnju ulicu tu, na moja vrata. A zašto šalju stanarine? Što smo mi krivi? Ja ne znam što smo mi krivi. Mi bi se trebali seliti da bi dolazili turisti na Stradun. S uređenjem svjetlom ukrasima nije gotovo, već do kraja tjedna najavljuju zgrada, Dubrovčane će obasuti nova iznenađenja.